pade, pade nam plavnu vodu da ovo bude jedno poluakustično veće. Tiho, zaljubljena sandrašica. Ali ćemo ipak sad malo na početku smanjiti tenzije da ostavimo nešto energije za kraj. Zamislio sam ovo zapravo kao jedno malo pričalačko večer, da će ja objašnjavati kako je koja pjesma nastala, onda će šetostovati svoje bendove, duše već i u poznijoj dobi i na kraju živite tako lijepo, ugodno kao ja, radit ću ono što volite. Dame i gospodo, kako sam ja krenuo u punk rock, naravno jedini logični putem, a to je bio kroz country muziku. Zapravo većina pjesama su country pjesme, samo su malo ubrzane. Tako je jedna od prvih pjesama Hladno pivo, općenito, Trening za umiranje. Tako je trebalo zvučati zapravo ovako. Nestao je strah, smiri se, ne plači od smrti.